Izbor spikera. U ovom videu ćemo objasniti neka od načela prilikom izbora glasova. Dublji muški glasovi izražavaju sigurnost, povjerenje, odlučnost i snagu. Viši muški glasovi izražavaju energičnost, razigranost, poletnost, spremnost na akciju. Zreliji ženski glasovi daju majčinsku sigurnost, povjerenje i mudrost. Ženski baršunasti glasovi pak izražavaju senzualnost, strast i seksipil. A viši mlađi ženski glasovi pak daju razigranost, energičnost i svježinu. A često znaju biti i odlična zamjena za dječje glasove. Čak se neke spikerice znaju iznenaditi koliko mlado mogu zvučat kad malo eksperimentiraju u studiju. Mnogi ne znaju da ljudi pozitivno reagiraju na muški glas kad se radi o naredbi: ustupite mjesto starijoj osobi. Dobro, budem. A ženski glas kad se radi o uputi: ukoliko vidite stariju osobu, ustupite joj mjesto. Pa naravno da budem. U reklamama, osim očitih razlika da je za kozmetiku bolji ženski glas, a za elektroniku bolji muški glas, prema istraživanju preferencije potrošača, manje je bitno radi li se o spikerici ili spikeru. Bitnije je da se radi o glasu u koji mogu imati povjerenje. Daješ im osjećaj sigurnosti da je ovaj hamburger odličan. Kako sočan hamburger. Ili koliko je ova igračka zabavna. Ili ovo je auto za koji bi zakopao cijelu obitelj. Čekaj, šta? Ovo je auto u koji bi utrpao cijelu obitelj. Valjda sam krivo čuo. Postoje razni vrhunski spikeri, ali nemojte učiniti pogrešku da angažirate jednog za sve. Bolje je koristiti točno određeni glas za točno određenu publiku i svrhu. Oko prijedloga kojeg spikera zapravo izabrati, savjetujte se s ljudima koji svakodnevno rade s njima.